Ma ništa ti ne brini, Mahmuta ga, mi ćemo ti snimiti te spotove, to će biti najbolji spotovi na Dunjaluku. Naša produkcija se orijentisala isključivo na orijentalnu duhovnu muziku. Ne daj mi lagat, Mehmede, ne daj. Ja. Šućur Allahu, Hadžija. Ja sam zanijetio da radim te spotove sa Šaćirom, ali eto, Bog dade da on ode u taj američki džemat. Da, United States džemat. Pa jest, moj Mahmut Aga, ima naših ljudi u Americi bukadar. Mora neko i o njima voditi računa. A ko će? Ko će ako neće duhovnjak Šaćir? Plaho zboriš, Hadži Faruk, plaho zboriš. Ništa ti ne brini, Mahmut Aga. Imamo mi insana koji će ti napraviti te spotove bolje nego Šaćir, jel tako, Mehmede? Ja. Ima valjda taj neki Mehmed. Mehmed se ovako šali. Inače ti njega vabi Fufe. On se odaziva na Fufe, a pravo ime mu je Mehmed. Mehmed? Plaho ime. Hoću ja režirati. Pa ti ćeš, Mehmede, režirati ti. Ti ćeš napraviti našem dobrom, poštenom Mahmutagi desetak hitova. A čko su? Bolje, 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 bolje